Petrović i učenica sam 5. i 2. razreda. Ja ću vam reći nešto o historiji naše škole. Osnovna škola Pazar po nekim historijskim podacima vodi porijeklo iz 1882. godine. Još tada se zvala druga osnovna škola. Imala je samo 3 male učionice. Zato je izgrađena nova školska zgrada 1937. godine koja je nosila ime Narodna osnovna škola. 1953. godine je preimenovana u Džemal Mandžić i taj naziv je zadržala sve do 1993. godine kada postaje osnovna škola Pazar. Bosanska sva. Sad ćemo cvijeće i drveće kako bi ukrasili naš školski park. I onaj naš cilj za naše učenike u tome da im zbog njihovih rezultata napravimo što bolji uslova našoj školi. Kao što vidite, učenici su vrlo zainteresovani za ovaj vid nastave. Pripremili smo i kratki program,
a praksa je da svi učitelji, odnosno učiteljice, rade sa svojom djecom na bilo koji, znači praznik, temu praznik. Danas vam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj školi rođendan, rođendan, rođendan. Živjela, živjela i Svetlana bila. Živjela, živjela i Svetlana bila. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti. Sretan rođendan naša školice. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan ti. Volimo te naša školice. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan naša školice. Au, što je škola zgodna. Liječi ljenost i samoću, ko da mi je kuća rodna. Šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one družine da dijelimo užine. Au, što je škola sjajna. U klupama par do para, svaki šapat, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one s kikom, ko ne da nikom. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Mojoj školi rođendan, rođendan, rođendan. Živjela
sretan rođendan. Ja sam Zina Smajić, idem u školu Pazar. Želim pozdrav svoju učiteljicu Emiru, jer danas ću svirati nešto u školi za njezin rođendan. Sretan ti 83. rođendan od tvog učenika Darka. Moja škola nije više mlada, voljela bih da sam u njoj sada. Tamo imam prijatelje svoje i učim lekcije novije. Dobra je moja škola stara, u njoj ima pjesme i igara. Sretan rođendan, školo! Treba smatiti. Pit. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj školi rođendan, rođendan, rođendan. Učili, radili, uvijek vredni bili. I u našu školu rado dolazili. I u našu školu rado dolazili. Draga naša školo, sretan ti rođendan, želi ti 3.2.